čisto srce vidi Boga i ja vjerujem da siromasi sigurno žive u Božjoj prisutnosti. Zato se ne boje, zato se s radošću idu u susret smrti. Ja vjerujem da se oni koji se nalaze po našim kućama za umiruće, naši gubavci i drugi, ne raduju se smrti zato što ih osloboda od boli, već zbog mira koji osjećaju. Mira što blista na njihovim licima. Makar na tisuće osoba umire po našim kućama svake godine, nisam još nikoga vidjela umirati u teškobi, u očaju, u nemaru. Idu jednostavno u Božji dom.